Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o nedokazivim nedjelima. To je nekako tema koja se skoro pa nametnula. Znači, kada pričamo o zlu, mi zapravo tu pričamo o nedjelima i pričamo u biti o toj problematici. Što je nedjelo i može li se ono dokazati i ako da, kako? Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu, hvala vam što me pratite, hvala vam što slušate reklame do kraja, hvala vam za svu podršku u mom kanalu i hvala vam svima koji radite sa mnom. Znači, nedokaziva nedjela. Zbog prirode teme ovo će biti slobodnim stilom. Međutim, nekako želim otvoriti pitanja. Bojim se da će u ovom videu biti više pitanja nego odgovora. Međutim, znate, naš um je predivan i kad mu postavljamo pitanja, onda dođemo i do odgovora. Možda je dobro posijati to sjeme. I to je možda moja namjera. Tako da idemo slobodnim stilom. I onda kad govorimo o nedjelima, znate ono kako kažu, šta je prava umjetnost preljuba? Prava umjetnost preljuba, znači, nesporno je. Preljub je pogrešno činjenje. Jel? Znači, ne ulazim sad u objašnjenja, analize, motivaciju i ostalo. Možemo složiti se da u svojoj bazičnoj formi preljub je nedjelo. I sad, šta je prava umjetnost preljuba? Prava umjetnost preljuba nije da se taj preljub ne sazna. Da se za preljub ne sazna. Nego je prava umjetnost da u biti ne postoji niti sumnja da se preljub dogodio. Jer pazite, ako ne postoji sumnja da ste nešto krivo napravili, da ste učinili zlodjelo, na taj način vi ste, ako se nalazite izvan svake sumnje, vi ste uvjetno rečeno oslobođeni. Bilo kakve krivnje, bilo kakve odgovornosti, osim krivnje i odgovornosti koju imate u sebi, uz pretpostavku da imate moral. Međutim, mi ako govorimo o zlim ljudima, onda mi tu ne možemo govoriti o moralu. I onda tu se dalje otvaraju, dalja pitanja. Znači, mi ako govorimo o nedjelu, šta je problem? Znači, vi doživite neko nedjelo, neko vam učini nedjelo, međutim, vi ga ne možete dokazati. I šta je tu osnov problema? Vi znate, jer ste primatelj nedjela, osoba koja vam je učinila nedjelo u naravi zna da čini nedjelo, jer pazite, nisu ljudi glupi i bedasti. Međutim, vi ne možete ništa učiniti. Vi ne možete dokazati, vi često ne možete niti ukazati gdje se nalazi problem. I onda logično je da se pitate, dobro, da li je to pravedno? I u biti nepravedno je. Međutim, u praktičnom smislu šta vi možete učiniti? U praktičnom smislu ne možete ništa, sve dok je to nedokazivo. I tu mi dolazimo do praktičnih problema, morala. Jer vi kad gledate u pravnom smislu, znači, vi imate onu problematiku prijevare i prijevarne namjere. Pazite, to je nedjelo koje svaki pravnik će vam reći da je to gotovo nedokazivo. I sad, to ne znači da se nedjelo nije dogodilo, ali to samo znači da se ono ne može dokazati. I u istinu, kako ćete vi dokazati namjeru? Vi tu uvijek imate dvije sukobljene strane koje govore dijametralno suprotnu stvar. A vi se strane ne možete dokazati. Problem prava je utoliko što da bi bilo pravedno,
u biti mora imati pretpostavku nevinosti i mora dokazati izvan svake sumnje. I sad, u praktičnom smislu, vi od indicije da se nešto dogodilo do dokaza da se dogodilo točno na način na koji se dogodilo unutar određene pravne klasifikacije, vi zapravo imate, vama se formira jedna ogromna siva zona u kojoj u biti zlo fakat nesmetano uživa. I zato vam je u biti ona stvarna problematika, ono kad se kaže zakoni nisu pisani za prijestupnike. Zakoni se pišu za poštene ljude. Jer zakon daje određeni okvir, jel, po kome se na neki način prevenira zlodjelo. Mada je pitanje koliko zakon istinski prevenira zlodjela. Jer pazite, prijestupnici se na zakon uopće ne obaziru. Oni djeluju unatoč zakonu. A pošten čovjek s druge strane čak mu također nije potreban zakon, zato što pošten čovjek na temelju morala zna je li nešto ispravno ili nije ispravno. Znači, poštenom čovjeku ne treba analiza i objašnjenje zašto je, ne znam, ne daj Bože, ubojstvo opravdano. Moralan čovjek zna da ubojstvo u naravi nije opravdano, ne može ga se opravdati. A kažem, prijestupnici funkcioniraju izvan toga. I onda se postavlja pravo pitanje, je li zlo u biti u svojoj temeljnoj formi odsustvo morala? I onda, ako znamo da recimo psihopate imaju svoj uvrnuti moral, mi smo opet došli na isto pitanje, što je apsolutni moral? I u nekoj osnovnoj definiciji apsolutni moral bi bio, jel, ne činiti zlo. Znači, pod zlo ovdje držim destrukciju. Tako da, znači, problem nedjela je upravo u tome što su uvijek unutar sive zone. Ne možete ih dokazati. Pazite, nedjelo nerijetko je pitanje konteksta, pitanje apstrakcije, pitanje zaključivanja. I upravo zbog toga vi ne možete dokazati to. Čak je pitanje i definicija. Recimo, mi ako pričamo, ne znam, to je često, sve češća problematika, recimo, online afera. Je li to preljub ili nije? Je li to nedjelo ili nije? I vi kad gledate po bazičnoj definiciji, vi tu čak možete braniti tezu da to nije preljub. Međutim, svaka osoba koja je doživjela od partnera online aferu se neće složiti s time da se tu ne radi o preljubu. Znači, to je ta apstrakcija, to je neko naše komplementarno zaključivanje koje nam zapravo da vrlo jasnu ideju šta je tu istina, međutim, mi ne možemo unutar resursa koje imamo, mi ne možemo dokazati da je istina to što je istina. I što dalje razmišljamo o tome, zapravo postavlja se ono pitanje kako se mi onda uopće možemo boriti protiv zla. I to mene samo navodi na ono staro pravilo. U igri pobjediš tako što ju ne igraš. Znači, kako se boriti protiv zla? Pa ne činiti zlo.
i u biti izdvojiti se iz zla, udaljiti se od zla. Jer čim se mi damo uvući u taj vrtlog zla, mi jako, jako riskiramo da to zlo nas isto uzme sebi. I to je u biti, i tu se ono što dublje idemo, tu se javlja jako, jako puno zamki, a sve su unutar sive zone. A što smo duže u sivoj zoni, jako je teško zadržati svoj svijest o moralu. Tako da, kažem, najbolji možda način je uopće ne biti dio tog narativa, neovisno o cijeni. Hvala vam na ovom razgovoru, hvala vam što me pratite, hvala vam što odslušate reklame do kraja, hvala vam na svim komentarima. Ako želite raditi sa mnom, pošaljite mi mail, a do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!